poslati poruku biračima da iskoriste svoje pravo glasa i da izađu na, na izbore. Osobno sam od svoje punoljetnosti na svakim izborima sudjelovao. 4 godine svi raspravljamo o politici, ali samo na ovaj izborni dan svi imamo stvarno pravo ocijeniti kako se radilo zadnje 4 godine. I pozivam sve građane da to pravo iskoriste. Sada je pitanje kada se postavlja da li ste zadovoljni sa svime, da li sve funkcionira onako kako ste vi htjeli ili ne. I sada imate priliku to ocijeniti. Zato izađite na izbore u što većem broju, dajte svoj glas, jer o tome ovisi kako će se Hrvatskom upravljati u iduće 4 godine. Hvala.